Bio sam na sjednici Odbora za nacionalnu sigurnost, za unutarnju politiku nacionalnu sigurnost i saslušao, naravno sjednica je bila tajna kao što vam je poznato, pa ne mogu detalje, sudjelovao sam aktivno u toj raspravi, razmjeni mišljenja itd. I kad je gospodin predsjednik, novo postavljeni predsjednik, novo imenovani predsjednik Siniša Hajdaš Dončić, stavio određene zaključke koji će biti javni, koje ćete imati priliku vidjeti, na glasovanje po prvoj točci dnevnog reda i kada sam ostao sam zatečen jer rasprava i diskusija je išla u drugom smjeru, on je predložio zaključke s kojim se ja svakako nisam složio i ja sam i javno i rekao da se s tim zaključkom ne slažem, s jednom točkom. Ostao sam gore zaprepašten jer nije se prije iskomuniciralo uopće sa nama iz oporbe u ofu, kako bi se reklo, te zaključke i revoltiran i nezadovoljan. Napustio sam tu sjednicu po prvoj točci iz razloga što jedan suludi teroristički kriminalan čin kojim se ugrožavalo živote i sigurnost ljudi i imovine ovdje na Markovom trgu, željelo po Siniši Hajdaš Dončiću, predsjedniku odbora, ogrnut u ruho nekakve desnice, desničarskog radikalizma. Nakon svega što imamo u Hrvatskoj, dakle, oni su našli da je to razlog, povod ili ne daj Bože, neka motivacija i da treba cijelu jednu političku scenu na taj način zagadit, ogadit, na taj način ju kod hrvatske javnosti staviti kvazi odgovornom za jedno takvo osuđujuće kriminalno djelo i to je za mene neshvatljivo, ja sam imao potrebu s vama to podijeliti, to je nedopustivo da se pored svih, a rekli smo premijeru Plenkoviću i svim nadležnima, ja sam osobno to govorio, da u hrvatskom društvu postoji radikalizam, da ono je frustriran, jedan broj građana Republike Hrvatske je strahovito frustriran, što ekonomskim stanjem, što financijskim, što određenim sociološkim i sličnim nepravdama koje vuku svoje korijene iz Domovinskog rata, međutim, ništa od toga nije razlog da bi se oružjem počeli problemi rješavati. Mi smo, svakako, ja sam spomenuo da se u Hrvatskom saboru gospodin Pupovac obraća vrlo, vrlo ružno, da krši temeljne odredbe i Ustava i Deklaraciju o Domovinskom ratu, da to niko ne reagira od većine saborske o tome, a da to strahovito frustrira i, ako hoćete, radikalizira žrtve Hrvatske iz Domovinskog rata. I sad, nakon svega toga, predsjednik odbora, gospodin Siniša Hajdaš Dončić, je zapravo cijelu to priču tio jednostrano, nekorektno, neudrživo, neshvatljivo, zaokrnut u ruhu hrvatske desnice. Neshvatljivo, nedopustivo. Evo sad se vraćam na drugu točku, pa ću im nastaviti da vidim šta će po drugoj točci. Druga točka govori o onim trulim jajima. Pa ću vidjeti